Razmjena korištenih udžbenika za osnovnu i srednju školu odvija se u Koprivničkom domu mladih prvenstveno na zadovoljstvo roditelja koji će ovime uštedjeti dobar dio novca. Ideja da za svaku knjigu iz prethodnog razreda učenici mogu odabrati i besplatno ponijeti kući udžbenik za razred u koji će tek krenuti, privukla je školarci iz šireg područja grada Koprivnice. Razmijenjeno je preko 2000 udžbenika, a zbog manjka knjiga za 5., 6., 7. i 8. razred, na internetskoj stranici doma pokrenuta je čak i aplikacija kojom se školarci mogu povezati i izravno, te osobnim kontaktom razmijeniti potrebnu literaturu. Mi smo na taj projekt užasno ponosni iz razloga što roditeljima omogućavamo nabavu udžbenika, što je danas jako veliki problem. Nabavu, razmjenu ili na bilo koji način da se riješi taj problem. Roditelji koji ovdje dođu izuzetno su zahvalni što postoji ovakvo mjesto, jer znamo da je u nekom momentu prošle godine bilo jako puno tih razmjena. Ove godine, koliko ja znam, jedina razmjena ovakvog tipa i uz dosta mogućnosti stvarno nabave udžbenika i jedino ovdje. Prema podacima organizatora, osim iz Koprivnice i okolnih mjesta, u dom mladih roditelji dolaze iz Đurđevca i Križevaca, ali i Ludbrega te Bjelovara. Dolazim iz Koprivnice, sad sam tu treći put, našla sam nekakvih 5-6 knjiga za sad. Negde oko 30% sigurno knjiga smo nabavili. Ne? A kaj se usluge tiče, jako su ljubazni i vidi da se kuže knjige, da odmah ih, ako imaju ih, odmah nađu. Ne? To što su knjige korištene, djeci ne predstavlja nikakav problem. Radno sam iz engleskog, jedina sad ove godine našla i malo je popunjena pa sam to izbrisala. Dobre. Nakon što razmjena završi, popis raspoloživih knjiga ostat će na internetu za one najzaboravnije, no upozoravamo da će tada za dobivanje udžbenika trebati nešto više vremena.